stranke. U pozivu ste dobili objašnjenje zbog čega smo sad imali današnju konferenciju za medije. Razlog je u činjenici da jučer po većem očitivnim poslovima nismo mogli sudjelovati u raspravi povodom kandidature predsjednika Republike, odnosno predlaganja profesorice Znamo da to ne može imati isti efekt kao što bi imalo eventualno ovo i jučer, ali smatramo da smo svi i svojim osjećajem odgovornosti prema tako važnoj temi kao što je pitanje izbora predsjednika ili predsjednice na tom sudu. Dakle, mi dozvolite da kažem što je naše mišljenje i mišljenje Kluba zastupnika SDSS-a koji se stane na pravosuđu. Dakle, nakon razdoblja značajnog utjecaja političke moći, početku 90-ih, tokom 90-ih, na stanje u pravosuđu, kadroviranje odluke sudbene vlasti na različitim nivoima, ne samo sudova, nego i državnog odvjetništva, polazi razdoblje u kojem akumulirani novac i bogatstvo različitih grupa u društvu također postaje iznimno značajan faktor na utjecaj na pravosuđe na različite načine. Poprilično oslabljena profesionalnost i profesionalna etika sudačkog i pravosuđenog poziva tokom svih tih godina i toga razdoblja, do dana današnjega predstavljaju ozbiljnu prepreku za reformu pravosuđa, a istovremeno dovoljan razlog da se zapravo krene u reformu pravosuđa. Zadnji ozbiljan pokušaj da se to napravi je bio razdoblje od 2000 do 2010. godine. I tad je postojao nekakav konsenzus među političkim strankama da se to uradi. Taj zakonodavni okvir izgrađen svoje tada postovirati. Ali osim toga, druge stvari nisu napredivane. I svi koji kažu, svi koji govore, svi koji misle da je vrijeme da se ponovno posvetimo reformu pravosuđa kao jednoj od grana vlasti, pravosuđa. Mi to mišljenje kao klub jedan. Što se tiče načina na koji je pokrenut postupak za izbor predsjednika Vrhovnog suda, mogu samo reći u ime Kluba samostalne demokratske srpske stranke da je bio drugačiji nego od ovih do sada. Drugačiji u tom smislu što oni do sada su se odvijali po modelu negativnog dogovora. Uz slabu ili gotovo nikakvu javnu raspravu o potencijalnom kandidatu na tri kandidata. Sada smo dobili stanje da je javna rasprava otvorena. Da je javna rasprava bila veoma glasna i da je dosta dugo trajala. A to ne znači da je bila bolja. Da je ishod toga bio bolji. Zašto? Zbog toga što je u dobroj mjeri naša raspočivala na voluntarizmu i na destrukciji same javne rasprave. Na omalovažavanju, klevetanju, svi koji su drugačije mislili. Ili pak oni koji su iznosili svoje mišljenje, uvjereni da je to u interesu, najboljem interesu poboljšanja stanja u pravosuđu i dolaženja do najboljih kandidata ili kandidata. Omalovažavanje ljudi i institucija
je nešto što je tu javnu raspravu koja je otvorena zapravo i gradila. Mogu reći nešto da se to dogodilo. Što se tiče profesorice Đurđević, mislio sam više reći o njezinim kvalitetama i tome koliko je ona kao kandidatkinja dobra, ali danas sam i ja kao i bilo mogao pročitati u njezinom otvorenom pismu sa nekoliko mjesta ocjene samopohvale, to ću se sudržati mojih ocjena. Mogu samo kazati da je šteta što je cijeli postupak, ne samo njezine kandidature, nego cijeli postupak dolaženja do kandidata za predsjednika ili predsjednicu Vrhovnog suda započeo svojevrsnom procesu radom prečice. I što je nakon toga i nakon te procesu radom prečice zapravo započelo nešto što je destruirano javnu raspravu. Da je bilo drugačije, sklon sam vjerovati da bi profesorica Ljubljević bila ozbiljna kandidata mjesta predsjednika Vrhovnog suda. Ovako, to se pretvorilo u sve drugo, osim u raspravu o tome što je potrebno raditi.